U ovom tutorijalu pokazat ću vam kako da zamijenite grafičku karticu. Prvo što je potrebno je da vaše računalo isključite iz struje i da sve uređaje isključite iz njega. Nakon toga trebate ošarafiti tu šaraf koji drži pomoću ovoga limića, to jest ovo se može nazvati držač, koji drži vašu grafičku karticu i ako imate ovdje još neku, još jednu na primjer grafičku karticu ili mrežu. Evo to ću sad ja odšarafiti. Možda malo bude lošije jer jednom rukom radim, a drugom snimam. Evo skinut ćemo držač. I evo sad vidite, ovdje je grafička kartica, ovdje su slobodni slotovi. Sad trebamo uzeti tu držač, polugicu i jednim prstom i drugim dizati ovu, to jest vaditi grafičku karticu. Tako trebamo i s ove strane. To ću morati izrezati jer ne mogu sa dvije ruke i snimati ovo raditi. Znači jednim prstom ovo držite i dižete grafičku karticu, drugom rukom s ove strane. Evo to ću sad prekinuti. I nakon što sam izvadio grafičku karticu slota mogu je samo uzeti i izvaditi. Stavit ću je ovdje na krevet. Evo ovo je moja grafička ATI Radeon HD 4650, 512 MB, grafička stara 4 godine. Stvarno je, što se kaže, dala svoje. Mislim, može se još s njom igrati igrica, ali na high nikako, ali dosta se grija. Evo, ako imate noviju grafičku karticu, to jest želite zamijeniti postojeću sa novom, uzmite tu grafičku kartu, stavite, ja ću sad staviti ovu natrag jer nemam novu. Evo ga, uzet ću ovako za ovaj dio koji nije zlatni, znači ovo tu nije preporučljivo dolje da se dira ovo zlatno. Uzmite i prislonite grafičku karticu u slot. Evo ga, sad je grafička kartica u slotu. Sad samo treba pritisnuti ravnomjerno. Sad ćete vidjeti kako će ući u slot. Evo, grafička kartica je ušla u slot. Sad trebamo uzeti ovaj držač, postaviti ga na kućište da bi držao grafičku karticu. Onda uzmemo ovaj šarafić, stavimo ga u predviđeno mjesto i sa šaraf cigerom to zašarafimo. Evo ga. Nemojte preako stisnuti ni preslabo. I to je bilo to za ovaj tutorial. Nadam se da ste nešto naučili.